Oda Talijani. Poletjela crna ptica vrana iz krajine, iz Bihaća grada. Ona nosi vijesti generala velikoga Atifa Dudaka. Letjela je crna ptica vrana preko rijeka, brda i planina, preko polja, šuma i dolina, do vrh Bosne, do Sarajeva grada. Kad je stigla do Sarajeva grada, sletjela je na vrh minareta, gdje je čeka vojska Talijana, da je vode do svog kapetana. Kad ugleda slavnog kapetana, sletjela je na njegovo rame, da mu pozdrav generalov dadne. Ptico vrana prokleta ne bila, da li ćeš biti moja dobra vila? Da li nosiš vijesti generala od kojih će da me prođe glava? Ili ćeš biti ko crna vještica, kao onaj babo izdajica, pa ćeš reći da je Atif pao, da je Bihać četnicima dao? Ako budeš moja dobra vila, ja ću tebe mlijekom napojiti, pa na bijeli minaret odnijeti i lično te u zrak pustiti, pa se onda Bogu zahvaliti, od sveg srca namaz mu predati, a ti leti do dženetskih vrata, pa u divnim Božjim vrtovima da provodiš svoje vječne dane. Nek te čuju naše dženetlije, kako pjevaš za naše gazije, nek se ori pjesma muslimana, sve dok ima Bosne i Bošnjana. Ako budeš kod crna vještica, opet ću te mlijekom napojiti i na bijeli minaret odnijeti, ali te neću ja lično pustiti, nek ću dragom Bogu se klanjati. Molit ću ga da nam sabur dadne, da Bosna pod četnike ne padne. Odgovara crna ptica vrana sa ramena slavnog kapetana: poslušaj me, druže kapetane, najčastiji banjalučki sine. Nije pala Cazinska krajina, već se predala vojska babina i pobjegla skupa s četnicima. Sada Bihać mnogo lakše diše, znaš da sunce sija poslije kiše. Nego slušaj, druže kapetane, ove riječi Atif generala. On je rekao da neće da stane dok mu vojska ne dođe do Janje. Već je stigo do prijedora grada. Sljedeća je krajiška ljepotica, četnicima posljednja matica. Doće do nje dok još snijeg ne pada. Kad to začu, kapetan Mustafa odmah nazva sefer komadanta. Rekao mu je da više ne brine, da četnici bježe preko Drine. Ali ne znaše kapetan Mustafa da ga sluša američka CIA. Kad začuše četnici čapasti, snađoše i neke nove strasti. Čitav svijet se odmah uzbudio, ko da ih je đavo probudio, kao da su do tada spavali, za genocid nisu ni marili. Zaprijetiše veliki igrači da će Bosnu teška muka snaći, da se mora armija povući, da se ne smiju četnici pretući, da se mora rat zaustaviti, da se mora Dejton potpisati. Zabraniše Bosni da se brani, ostado smo tada sasvim sami, kao dijete bez majke i oca, što ga bosog svaki trnić boca. Jer bez vode ni cvijeće ne cvjeta,
ne može se protiv cijelog svijeta. Krstaši se tada svi združiše, kao što u časnoj knjizi piše, jer je Bosna od vajkada bila trn u oku svih velikih sila. Svi je htješe još od davnih dana, sve od Rima pa do Vatikana. Crni dani Bosnu tad zaviše, poraženi Bošnjaci osvanuše, poraženi ne na bojnom polju, već na masonsko-đavolskom stolu. Kad ostade bez svoga barjaka, raspuće se srce od junaka, od mladog Bošnjaka, što za Bosnu htjede život dati i u časnom boju poginuti, gospodaru život poklonuti. Ali kad mu borbu zabraniše, rođenoga srce tad izdaše, jer ne htjede u mraku da kuca, već poleti ka svjetlošću sunca. Još prošapta na samrti samoj zadnje riječi crnoj ptici vranoj: nije robski život za junaka, ani carska kruna za seljaka. Al obeća Atif na dženazi da je Bosna još u velikoj snazi. On je rekao da će da se sveti i po cijeni da mu sav svijet prijeti. Ratovat ćemo sa stranim blatom, kao što je Davud sa Jalutom. Nema straha s vjerom u Allaha, ani Bosne dok je u njoj vlaha. Ja sa vojskom stići ću do Drine, inšallah u Mustafino ime. Slavit ćemo pjesmom Talijana, dok je Bosne i dobrih Bošnjaka. Sead Heganović, Šapati Bogu.